da bismo Citroenov Model C3 promatrali izvan uobičajenih gradskih vizura gdje ga najčešće i srećemo. Ovaj atraktivan model iz game Citroena smjestili smo ambijent i okruženje kamena, i to na otok Brač u Pučišća. Već prvi pogled na Citroen C3 otkriva elemente zaobljenosti i zaštite, dajući im pri tome dinamičnost zahvaljujući čvršćim, ali i mekšim linijama. Ravnoteža zaobljenih elemenata modela C3 s naglašenim lukovima koji opasuju karoseriju, elementi su otmjenosti po kojima se razlikuje od svojih konkurenata. Njegov stil dobiva na dinamičnosti s obradom i linijama koje su britkije, mekše, ali i aerodinamičnije. Ovdje na otoku Braču u Pučišćima jasno se očituju nepatvorene odlike Mediterana, čiji bijeli krovovi stvaraju pravi ambijentalni ugođaj, gdje još više do izražaja dolazi Citroenova dinamičnost, a kada se bez obzira dolazite li s mora ili kopna ukažu vizure Pučišća, odmah se vidi da je naselje nastalo na kamenu, po kamenu i od kamena, jer ovdje je u blizini u svijetu poznati kamenar. U Pučišću kamen je početak i kraj, mjera svih stvari. Pučišća su graditeljski vrlo zanimljiva. U dnu luke nastale su prve građevine stilskog graditeljstva. Kasnije pritisnuti stalnom opasnošću s mora, umjesto renesansnih zgrada, grade se obrambeni kašteli. Jedinstvo i sklad obrambenih objekata, renesansnih oblika i baroknih zgrada s ambijentima ruralnog, težačkog karaktera daju Pučišćima posebnu draž i kolorit mediteranskog naselja. Ipak, mnogi koji posjete ovo mjesto ne produže starom makadamskom cestom koja završava u dvorištu vrijednog kulturno-povijesnog spomenika, svjetionika Sveti Nikola. Obzirom da smo se već prije uvjerili da C3 nudi izvrsno ponašanje na cesti, kao i sigurnost koja je uvijek prioritet, te primjeran užitak u vožnji uz zajamčenu visoku razinu udobnosti, bez razmišljanja smo se uputili do ove veoma zanimljive građevine, sa željom da je detaljno izbliza razgledamo. C3 ima prednji ovjes pseudo McPherson, kao i stražnji ovjes deformabilnim poprečnim nosačem i električnim varijabilnim servo upravljačem, a s tim se spojem postiže prvoklasno ležanje na cesti. Citroen C3 karakterizira izvrsna kontrola valjanja te prikladne reakcije vozila, što vozaču u svakom trenutku pruža osjećaj lakoće upravljanja, ali i kontrole nad vozilom. Veza s podlogom ima različita podešenja ovjesa prilagođena snazi i okretnom momentu što ih proizvode motori. Oni također nude i najbolji spoj između udobnosti i ponašanja na cesti, kao odgovor na očekivanja različitih kupaca. Različita su i očekivanja kada se stigne na vanjski rt uvale, gdje ponosno stoji austro-ugarski svjetionik Sveti Nikola. Kamen je ovdje poveznica svega, tako i Pučišća sa svjetionikom. Ovaj svjetionik dovršen je 1882. godine. I od tada teretni brodovi koji u Pučišća dolaze ukrcavati brački kamen, noću lakše nalaze svoje odredište. U Pučišćima je svaka kuća obložena bijelim bračkim kamenom, a blokovi izrađeni od ovog kamena ugrađuju se u pročelja mnogih luksuznih građevina, ali i skulptura širom svijeta. Jedna od priča vezanih za izgradnju ovog svjetionika kazuje kako se razmišljalo o ideji da se zbog postojanja obližnjeg kamenoloma ovdje izgradi puno veći svjetionik. Kamena je bilo dovoljno, no poslovi u kamenolomu odgađali su realizaciju ove ideje. Tako je u konačnici, tu na domak najvećeg otočkog kamenoloma, izgrađen jedan od manjih jadranskih svjetionika. Što se dimenzije Citroena C3 tiče, zanimljivo je to što se ovaj model nije poveo trendovima na tržištu, te se znatno povećao. Ovaj novi C3 ostaje ispod granica od 4 metra, odnosno 3,94, širine 1,73 i visine 1,52 metra, te ističe svoju prednost koja se protivi svemu suvišnome, a da mu pritom ništa ne manjka, te se po mnogima svrstava među najkompaktnije modele u svojoj klasi.
C3 pruža novo iskustvo vožnje automobilom zahvaljujući vjetrobranskom staklu Zenit, koje predstavlja pravi tehnološki pothvat. Zbog iznimne dužine od 1350 mm, ovo staklo proširuje vidno polje putnicima sprijeda za 80 stupnjeva prema gore, a osim toga nestala je njegova gornja poprečna greda. Ispupčeno je i spojeno sa smanjenim bočnim nosačima, pa poboljšava vidljivost za 3/4 sprijeda i svim putnicima daje izuzetno jasan pregled bez ikakvih ograničenja. To im daje mogućnost da vide kako se krajolik oko njih neprestano mijenja i kako potpuno uranja u okoliš. Da bi se zajamčila maksimalna udobnost, progresivno sužavanje u širini od 25 cm cijelim gornjim dijelom vjetrobranskog stakla, osigurava se blagi prijelaz između optimalne zaštite od sunca za putnike sprijeda i običajnu prozirnost potrebnu za dobar pogled prema naprijed. Zbog toga je jedinstven u svijetu. Energetski prijenos te dodatno zatamljene zone iznosi 9 u odnosu na 50 za klasična zatamljena stakla. Vozač i njegovi putnici tako uživaju u svjetlosti, ali bez agresivnog utjecaja sunčevih zraka. Ako je sunce prejako, postoji kruta dvodjelna zavjesa za zaštitu od sunca, zahvaljujući kojoj zaštita od sunca može biti potpuna ili djelomična. Kada je bio u funkciji, svjetionik Sveti Nikola sa svim prostorijama koristio je 58 metara četvornih, a pored zgrade je i manje skladište. Tu je cisterna za vodu koja je još uvijek u funkciji, a u dvorištu svjetionika nalazi se mala kapelica. Postoji ideja da se na artu pod svjetionikom postavi kip Svetog Nikola. Posljednji svjetioničar je ovdje službovao 80. godina 20. stoljeća, a početkom 90. godina svjetlo je automatizirano. Iznimna kulturno-povijesna baština, jedinstveni spoj graditeljstva i prirode. To je austrougarski svjetionak Sveti Nikola. A Sveti Nikola svetac i zaštitnik svih pomoraca. I svjetla svjetionika kao i Sveti Nikola čuvaju pomorce. Označavaju im put prema utočištu, prema sigurnoj luci. Tako u nizu svjetionika, ovaj u Pučišću na Braču, ponosno nosi ime Svetog Nikole. Slična priča koja govori o uštedi pri izgradnji ovog svjetionika također je u posebnom postupku pri izradi Citroenovog modela C3, koji je stvorio vidljive uštede, jer omogućuje da se izuzetno rano uključe svi sudionici u projektu, dakle dizajneri, dobavljači, proizvođači, kako bi se što je moguće ranije vidjeli krajnji rezultati. Novi Citroen C3 može se pohvaliti time što je sačuvao liniju i nije dobio na težini, što je izuzetna značajka s obzirom na vrlo očigledno ponašanje, udobnosti i prostornosti. Ta je karakteristika rezultat dugotrajnog rada na smanjenju mase vozila tijekom kojeg su dizajneri istraživali sve moguće načine na koje će automobil učiniti što lakšim. O tome se vodilo računa već od samog početka projekta. Opis poslova predan dizajnerima sadržavao je ograničenja vezana uz arhitekturu vozila, odnosno na smanjenje njegove mase. Novi postupak nadopunjen studijama svakog pojedinog dijela vozila omogućuje dodatno smanjenje mase s pomoću visoke tehnologije. Osim toga, velika uporaba digitalnih izračuna za definiciju i testiranje tih dijelova omogućilo je optimizaciju svakog sastavnog dijela, ne samo u njegovoj masi, nego u njegovoj tehničkoj kvaliteti. Malo kupac automobila zna o modernoj tehnologiji koja se koristi pri svim fazama izrade. O kamenu i kamenolomu kod Pučišta možemo reći da se nekad, ali i danas, zna jako mnogo, ponajprije zahvaljujući brojnim građevinama koje su građene od poznatog bračkog kamena. Dok se o svjetioniku Sveti Nikola zna vrlo malo, gotovo ništa. Svih proteklih desetljeća svjetionik je usprkos svom noćnom svjetlu bio tek točkica na karti, a danas, kada više nema ljudsku posadu, doima se kao da je potpuno zaboravljen. Upravo s takvim mislima sjeli smo u C3, automobil s najvećim vjetrobranskim staklom i najmanjim krovom na tržištu, koji pruža nove osjećaje u vožnji i pritome jamči najveću preglednost i količinu svjetlosti za još više sigurnosti i užitka. Kako s pravom u Citroenu tvrde,
C3 ravnoteža postignuta svjetlosnom terapijom.